Pripravna molitva, čudotvorna Gospe Sinjska, puni pouzdanja u Tvoju majčinsku ljubav, želimo pobožno obaviti ovu devetnicu. Svojim molitvama iskazujemo čast i zahvalnost Tebi na slavu Bogu. Utječemo Ti se za zagovor i nebesku pomoć u svojim nevoljama. Tvoju milost nismo zavrijedili zbog svojih grijeha, ali Tvoja nas majčinska dobrota potiče na kajanje i učvršćuje vjeru da nam Tvoj božanski Sin i Otac nebeski oprašta naše grijehe i da nas prima kao svoju ljubljenu djecu. Ti nam, moćna kraljice neba i zemlje, isprosi od Boga zaštitu od zla i svih životnih nezgoda. Daj da ustrajemo u vjeri i dobrim djelima. U današnjoj Ti pobožnosti iznosimo svoju posebnu nakanu. Neka svatko prikaže osobnu nakanu. Ako je volja Božja, usliši nas, Majko od milosti. Zahvaljivat ćemo Ti do kraja svoga života, častiti Tvoju svetu sliku i Tvoje sveto ime na slavu presvetoga trojstva, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Izmolimo 3. Zdravo Marije. Molitva, slavna Gospe Sinjska, Tvoje je slavno ime nadaleko poznato. Od čudesne pobjede pod Sinjem, 1715. godine, sve do danas, u Sinj hodočaste vjernici s mnogih strana kako bi Ti iskazali zahvalnost i čast i prikazali svoje patnje, boli i različite potrebe. Ti ih, naša dobra Majko, slušaš i uslišuješ, pomažeš i podižeš, štitiš i braniš. Gospe Sinjska, i mi Ti se u ovom času utječemo moleći za Tvoju pomoć. Posreduj za nas kod svoga Sina Isusa, jer Ti sve naše nevolje i potrebe možeš sabrati u samo jednu čudesnu riječ ljubavi. On najbolje razumije govor Tvoje majčinske ljubavi i po Tvomu će zagovoru uslišati naše molbe i poslati nam svoju božansku pomoć. Osobito Te molimo da nam isprosiš ljubav prema Ocu nebeskomu i živu želju da u svemu prepoznajemo i vršimo njegovu svetu volju. Tako ćemo i Tebe, Majko naša, najviše obradovati. Amen. Izmolimo 3 Zdravo Marije i 1 Slava Otcu. Moli za nas, čudotvorna Gospe Sinjska, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se, Bože, koji si po čudotvornoj slici svoje majke u Sinju pokazao spasiteljsku snagu svoje ljubavi, učini nas dostojnima da nju, svoju nebesku majku, iskreno ljubimo i po njezinu zagovoru k Tebi jednom dođemo, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen.